Veleposlanica Knez je prije 2 mjeseca preuzela funkciju veleposlanice u Republici Hrvatskoj i od tada želi posjetiti sve regije kako bi produbila hrvatsko-slovensku suradnju. Sa Splitsko-dalmatinskom županijom već postoji dobra gospodarska suradnja. U prošloj godini pojačana robna razmjena dviju zemalja za 13%. Što se tiče robne razmjene, da se jača svake godine. Prošle godine je bila već preko 3 milijarde eur, 3,24, tako da je da to kaže na to da je Hrvatska za Sloveniju veoma važan partner. Rastu nam investicije. Mi smo jučer posjetili TLM u Šibeniku, tako da to je jedan dobri primjer investicije koja vraća radna mjesta, koja je usmjerena u razvoj i to je to što je vrlo važno. Poduzetnik i počasni generalni konzul Slovenije Branko Roglić ovom je prilikom najavio gospodarski ulazak u zonu Dugopolje, ali više nije htio otkrivati. Samo je kratko naglasio kako će i dalje raditi na zbližavanju dviju zemalja, ne samo u gospodarskom smislu. Moja je zadaća također kao konzula da prijateljstvo dvaju naroda koji su od uvijek prijatelji i dalje zbližavam i na kulturnom, a i na sportskom planu. Ja se nadam da ću biti u prilici i dalje raditi dobro u interesu i da će ovaj rast od 13% uz pomoć svih nas i dalje imati trend rasta. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževernja Knez se pohvalio bogatom prirodnom i kulturnom baštinom te gospodarskim potencijalima. Prilika je uvijek kod ovakvih susreta da istaknemo još jednom sve naše gospodarske potencijale, da to ponudimo i poduzetnicima i investitorima s područja Slovenije. Županija je zaista otvorena prema svim kvalitetnim projektima i posebice prema našim dragim prijateljima iz Slovenije, jer mi smo tu prvi susjedi i prijatelji, tako da sigurno to omogućuje da nekako kvalitetnije surađujemo. Iz godine u godinu na našoj obali sve više slovenskih gostiju. U prošloj godini u odnosu na 2014. bilježimo povećanje u broju dolazaka i noćenja za gotovo 10%. Imali smo 91.000 posjeta sa gotovo 650.000 noćenja. Evo to govori da je ipak Splitsko-dalmatinska županija omiljena destinacijama turistima iz Slovenije i da ponesu se te lijepe dojmove, a mi dalje razvijamo i tu našu kulturnu suradnju. Tako svake godine županija financijski podupire slovensku manjinu na području Splitsko-dalmatinske županije, ali i kulturno društvo Triglav. 14. po redu Festival znanosti na temu znanost i umjetnost otvorila je Galerija umjetnina. Ove godine s puno više aktivnosti nego lani, s puno šušura, veselih izraza lica djece, moglo se vidjeti kako je ovaj festival počeo nizom zanimljivih radionica, pokusa, kvizova i igrica, koje su pripremili studenti i profesori sastavnica Splitskog sveučilišta, te koncertom studenata Umjetničke akademije. Ove godine je 14. festival znanosti na temu znanost i umjetnost, tako da imamo jako puno aktivnosti, ne samo čisto znanstvenih, nego i umjetničkih. I tu nam je jako puno pomogla Umjetnička akademija u Splitu, imat ćemo nekoliko koncerata njihovih studenata. Ovaj festival znanosti služi i popularizaciji znanosti. Ne samo da zaintrigira i potakne djecu na istraživanje svijeta, nego i odličan način i prilika kako bi se djeca zainteresirala za studije na Splitskom sveučilištu. A tu je svake godine i podrška županije. U skladu sa svojim mogućnostima kako sadržaji koji su predviđeni ne bi bili zakinuti, kazao je Tomislav Đonlić, pročelnik odjela za društvene djelatnosti Splitsko-dalmatinske županije. Pa evo, 14. festival znanosti znak je da evo i naše škole, naše učenici i učitelji prepoznaju ovaj događaj kao vrlo vrijedan i vrlo koristan. Prilika je ovo doista istaknuti i vrlo često pričamo o potrebi da se više ulaže u znanost. Ja vjerujem evo da će više biti sluha za ulaganje u znanost i u obrazovanje, jer doista narodi i države koje napreduju su one države i narodi koji najveći dio svojih izdvajanja imaju baš u postotku istraživanja i razvoja znanosti. Kako je kazao Đonlić, najveće obrazovanje u Republici Hrvatskoj krije se u ovim mladim ljudima, koji kroz ovaj festival znanosti moraju i mogu dobiti kvalitetno obrazovanje. A kako grad Split podupire ovaj festival, kazao je Igor Baković, savjetnik gradonačelnika za kulturu i znanost. Grad prije svega financijski, ali evo ja osobno sa kontaktom sa Petrom i Livijom pokušavam svake godine osmisliti i sadržajno sam festival.
poruka je da je znanost i umjetnost da su najvažnije vrijednosti društva. Bojim se u doba kada je sustav vrijednosti znatno urušen. Drago mi je vidjeti ovoliki broj djece i siguran sam da će grad i u budućnosti podupirati ovakve akcije koje su hvale vrijedne. A što se djeci najviše svidjelo i u čemu su sudjelovali, kazali su. Najviše mi se svidio 3D. A što si radila? Da, skoro sam sve isprobala, ali 3D je bio nekako najzabavniji. Samo stavite naočale kao ono u stvarnosti. Najviše mi se svidio 3D prikaz. Tu se stave naočale i prikazana je crkva u 3D prikazu i kao da se šeta u njoj. Baš je bilo zabavno to. Bila sam na svemu, ali to mi se najviše svidjelo. Meni se najviše svidjela ova vožnja nekoga, dajmo tako reći, auta i najviše mi se svidjelo isto tako otisak ruke. Sva ova demonstracija pokusa izložbe raznih fakulteta od kemijsko-tehnološkog, prehrambeno-kineziološkog, prirodoslovno-matematičkog i raznih drugih tek su samo uvertira onoga što ovaj festival znanosti nudi. Od obilježavanja 160 godina od rođenja Nikole Tesle pa sve do 400 godina od smrti Williama Shakespearea, tijekom ovog tjedna svi zainteresirani će na zapadnoj obali moći vidjeti istraživački brod. A bit će i gostovanje poznatog hrvatskog astronoma Korada Korlevića na temu Ima li inteligentnog života izvan naše zemlje. Kako kaže organizacijski odbor 14. festivala znanosti, citirajući pjesnika Tina Ujevića, znanost kao i umjetnost nikada ne prima svijet kakvim ga je našla, niti ga ostavlja takvim. Zato počujte njezin zov i prihvatite ovaj izazov. Povodom skorog početka turnira VTA 125K serije Ball Open danas je u Splitu održana pres konferencija. Domaćinstvo ovako jednog VTA turnira je posebno priznanje hrvatskom sportu. VTA turnir u bolu je jedini ovakav turnir u jugoistočnoj Europi, a i šire od toga. To je presedan da se jedan takav event ponovno vrati na lokaciju koja je nekoć imala licencu. Istaknuo je to direktor turnira Felix Lukas. Ono što bih vam mogao sada potvrditi da su sve naše mlade zvijezde najavile svoj dolazak, uključujući i Donu Vekić, kao što vidite Jano Konjuh, imamo Petru Martić koja je tu naša cura iz Tobreča, te imamo mlade nade poput Jane Fet Tene, Luka Silvije Njirić i iskusne cure poput Darije Jurak, Ane Vrljić koje bi imale priliku nastupiti na turniru. S obzirom da je važno napomenuti da je Bol ove godine zadnji turnir na kojem se mogu skupiti bodovi za olimpijadu u Riju. Znači u Bolu završava taj kvalifikacijski ciklus sa nedjeljnim finalom i u ponedjeljak izlazi kvalifikacijska lista za olimpijadu, tako da će ove godine to biti zaista jedan jak turnir. Zbog drugih turnira i obveza igračica, točno imena natjecateljica će se znati tek u drugoj polovici svibnja. U Bolu ove godine pripremaju pravi spektakl hrvatskog ženskog tenisa. Djevojke će se boriti za nagradni fond od $125.000. Lukas je istaknuo kako je održavanje turnira u drugom tjednu Roland Garrosa vrlo atraktivan termin, što je velika prednost. A koliko je ovaj turnir važan za županiju, kazao je splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja. Zaista možemo biti svi ponosni da nakon cijelog niza godina ponovno se vraća ovaj vrijedni sportski turistički događaj na naš Brač, u našu domovinu i zbog toga velike čestitke direktoru turnira, gospodinu Felixu Lukasu, cijelom njegovom timu i evo kao što su kolege kazale, u uvodu mi smo se prije nekoliko mjeseci po ovom konkretnom projektu čuli i vidjeli, iako je Future smo pomagali ranije, no kad je došao Felix sa tom novom idejom, objeručke smo prihvatili, jasno da je to sve skupa i organizacijski i financijski vrlo zahtjevno, no isplati se i vjerujem da će se isplatiti. Ipak od svih povratkom VTA turnira u Bol najzadovoljniji su Boljani, koji se i danas rado sjećaju perioda od 1996. do 2013. godine, kada je Bol bio najpoželjnija destinacija na Jadranu, zahvaljujući ovom turniru. Naime, nakon 13 godina Bol se vraća na toj tenisku kartu. Bol, Brač, a i Hrvatska dobija puno s tim tenis turnirom i mi vjerujemo da ćemo, pored toga što je gospodin Felix rekao da će to biti jedan od najboljih tenis turnira, da ćemo biti najbolja destinacija koja ima tenis turnir.
Specifičnosti ovog turnira na svjetskoj razini su da je Bol najmanji grad na svijetu koji je domaćin nekog VTA turnira, a uz turnir u Maljorki jedini otok u kalendaru VTA. Kako je kazao načelnik Marinković, Bol je posebno mjesto po tome što je jedino na svijetu u kojem stadion ima više sjedalica nego čitav grad stanovnika. Uz odličan teniski program u Bolu će biti sadržajno bogat popratni, zabavni program sa poznatim svjetskim facama. Kako je kazao Lukas, ideja je da se od Dalmacije napravi jedna teniska regija svijeta, za koju itekako potencijal Hrvatska ima. Puno je ovo kvalitetnija priča, a primarni interes prema njegovim riječima bio je da lokalna sredina, odnosno zajednica, ima direktan benefit, da osjeti kako je ovako jedan događaj izuzetno bitan za njih i njihovu obitelj, a ne samo da se pošalje slika u svijet. Oko 4 milijuna kuna je izdvojeno za ovaj projekt.